Narandžasti i meteo alarmi, ekstremno visoke temperature i danas u Srpskoj. Meteorolozi kažu vrhunac tropskog talasa tek stiže jer se u narednim danima očekuju temperature i do 40 stepeni Celsijusa. Da ne bi došlo do prekida vodosnabdjevanja, apel građanima da vodu troše racionalno. Građani širom Srpske spas od vrućine potražali su na bazenima i rijekama. Banjalučani su od paklenih 38 stepeni pobjegli u hladni Vrbas. Mjesto više tražilo se na kupalištu Vrućica, gdje se topla banjska voda miješa sa rijekom. Došla sam ovdje da se kupam i da pijem hladni sokić. U gradu je pakao, vrućine su za ne izdržati. I jedino osvježenje je, bar za mene, ovdje na obalama Vrbasa. A za Prijedorčane ljepotica Sana spas je u ovim tropskim danima. Ljudi neki nisu ni svjesni koliko imam bogatstvo što se tiče rijeke Sane. Sa dječacima sam inače ovako u jutarnjim časovima, tražimo spas od vrućina. Sana je sada baš kvalitetna. U ovom trenutku voda je podesna za kupanje i ja volim da budem ovdje. Ako ne može na rijekama, građani osvježenje traže u bazenima. Inače smo kući, imamo ispred kuće bazen gdje se svi tu kupamo, brčkamo, uživamo, rasklađujemo se, međutim danas smo došli na bazene. Penzija, nema drugog posla, malo se ladite ovdje. Kako podnosite ove tropske temperature? Ovdje je super, a kod kuće nije dobro. Ekstremno visoke temperature sa sobom donose i enormnu potrošnju vode, posebno u prigradskim naseljima gdje se voda koristi za punjenje bazena i zalijevanje bašti. To su dva krucijalna problema koji dovode do poremećaja u snabdijevanju vode, pored ovoga da su izvori manje izdašni kada je sušni period. Dakle, racionalizacija u tom smislu će sigurno stvarati manje probleme u isporuci vode u ovim sušnim periodima. To što mještani banjalučkih naselja muku muče sa nestašicom vode, rezultat je nemara gradske uprave, poručuje odbornik SNSD-a u gradskom parlamentu Srđan Amidžić. Taj projekat Voda 3, kolokvijalno nazvan, ove godine jednostavno te stvari se neće rješavati. I to je ono na čemu bi trebali da insistiramo u budućem periodu i naravno mi kao odbornici treba da skrenemo pažnju da bez razloga stoji 8 miliona grantovskih sredstava. U Prijedoru, Bijeljini i Doboju redovno snabdjevanje vodom, navodi nadležni, ali za vrijeme sušnog perioda neophodna je racionalnija upotreba. Sistem je postavljen tako da nema nikakvih problema, da će sve funkcionisati u najboljem redu i u 99,9% slučajeva nema nikakvih prekida i nikakvih problema sa vodosnabdijevanjem. Snabdijevanje je potpuno redovno. Mi isporučujemo sve potrebne količine koje su za naše korisnike. I dok jedni spas od vrućina pronalaze uz obale rijeka i na bazenima, drugima je spas zaštitni faktor i naravno šešir.